Danas ćemo raditi pisano dijeljenje troznamenkastog broja s ostatkom. Započet ćemo računskom 157 naranči treba rasporediti u 5 sanduka. U svakom sanduku treba biti jednak broj naranči. Je li to moguće? Koliko će naranči biti u svakom sanduku? U ovom zadatku raspoređujemo naranče u sanduke i traži se da u svakom sanduku bude jednak broj naranči i postavljena su dva pitanja. Je li to moguće i koliko će naranči biti u svakom sanduku? Budući da se radi o malo većem broju, ne možemo odmah odrediti i biti sigurni u rješenje, pa ćemo mi rješenje potražiti pisanim dijeljenjem, odnosno ukupan broj naranči, to je 157, podijelit ćemo brojem 5 kako bismo saznali odgovore na ova pitanja. 157 dijeljeno sa 5. 1 dijeljeno 5 ne može, pa ćemo podijeliti stotice i desetice zajedno. 15 dijeljeno 5 je 3. 3 puta 5 je 15. 15 minus 15 je 0. Nuli ćemo dopisati, odnosno znamenku 7, znamenku jedinica. 7 dijeljeno 5 je najviše 1. 1 puta 5 je 5. I 7 minus 5 je 2. Ovdje je broj 2 crven, on je ostatak. Znači to je broj koji nam je ostao prilikom dijeljenja i sada ćemo se zapitati, vratiti na ona pitanja, je li moguće da u svakom sanduku bude jednak broj naranči ako imamo 157 naranči i 5 sanduka. Biće nam jasno da to nije moguće upravo zbog ovog ostatka, odnosno jedan od mogućih odgovora će biti u 4 sanduka biti će po 31 naranča, a u 5. sanduku će biti 33 naranče. I nije moguće da u svima bude jednak broj, jer broj 157 nije dijeljiv sa 5. Što znači da nije dijeljiv? Nije dijeljiv jer ima ostatak. Ovdje postoje i još neke mogućnosti točnih odgovora. Na primjer, u 4 sanduka će biti, odnosno u 3 sanduka bit će po 31 naranča, a u 2 će biti po 32. To bi također bio točan odgovor na ovo pitanje. Idemo na sljedeći primjer dijeljenja. Evo ga, broj 248 dijelimo sa 5. Opet nam je znamenka stotica manja od dijelitelja, pa dijelimo 24 desetice sa 5. 24 dijeljeno 5 je najviše 4. 4 puta 5 je 20. 24 minus 20 je 4. Ostatku prepisujemo znamenku jedinica, to je 8. 48 dijeljeno 5 je najviše 9. 9 puta 5 je 45. 48 minus 45 je 3. Ovaj broj 3 je crven i on je opet ostatak. Opet imamo ostatak prilikom dijeljenja. Svako dijeljenje provjeravamo suprotnom računskom radnjom, a to je množenje, i to tako da količnik pomnožimo dijeliteljem. Rezultat mora biti dijeljenik. Pa idemo provjeriti. 49 puta 5. 5 puta 9 je 45. 5 zapisujem, a 4 desetice pribrajam mnošku desetica. 5 puta 4 je 20, plus 4 je 24. To je 245 i ne smijem zaboraviti ostatak. Što radimo s ostatkom? Ostatak pribrajamo umnošku. 245 plus 3 jednako 248. Time smo dokazali
da smo dobro pisano dijelili. Što je jako važno napomenuti, ovaj ostatak uvijek možemo usporediti sa djeliteljem i on nikada ne smije biti jednak ili veći od djelitelja. Budući da je ostatak 3, ovdje je to u redu. Znači, vrlo važno za zapamtiti da ostatak mora biti manji od broja s kojim dijelimo djelitelja. Sada ću pokazati primjer, odnosno postupak koji je kraći, a također ga možemo koristiti u pisanom dijeljenju. Oni koji ga budu razumjeli, oni ga mogu koristiti jer će dobiti isti rezultat, samo će malo skratiti postupak dijeljenja. Dakle, idemo na isti način, imamo 24 desetice, 24 dijeljeno 5 je najviše 4. 4 puta 5 je 20, samo što mi sada ne zapisujemo ovaj umnožak 20, nego odmah oduzimamo 24 minus 20 je 4 i zapisujemo samo taj ostatak, odnosno razliku. 24 minus 20 je 4. Ovo je ostatak. Ovom ostatku sada prepisujemo 8, znamenku jedinica, i sad imamo 48 dijeljeno 5 jednako najviše 9. 9 puta 5 je 45, opet ne zapisujemo 45, nego odmah u glavi oduzimamo 48 minus 45 je 3 i zapisujemo samo taj ostatak. Također sve je bilo isto, samo nismo zapisivali pisano oduzimanje, nego smo u glavi oduzimali i skratili postupak pisanog dijeljenja. To je za one koji žele, mogu raditi na ovaj način.